zatečeni zakon i to pribavljenih dokaza. U večerašnjem osvrtu naše teme su ženska prava, etika u novinarstvu i percepcija invalidnosti kroz prizmu političkog života. Sinovčić, sociologinju, volonterku u Udruzi Domine i Karmelu Šegvić, pravnicu u savjetovalištu Udruzi Domine, također volonterku. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer. Dobro večer. Eto, djevojke, ako smijem vas tako nazvati, naravno. Meni je veliko zadovoljstvo da o ovoj temi pričam sa mladim ženama, da čujemo malo i njihova stajališta o toj općenito temi i problematici. Zanimamo, dakle, uopće interes za tim, ženska prava. Po vama, koliko mladih žena je uopće upoznato s tim pojmovima, koliko ih to zanima? Evo, zašto ste se vi zainteresirale? Mogu ja prva. Pa, meni je primarno bilo to što, mislim, ja sam žensko i uvijek mi je smetalo kada bi se govorilo da ja nešto ne mogu ili to nešto nije za mene zato jer sam ja žensko. I s tim sam uvijek imala problema i mislim da je to nešto glavno što me vuklo u interesu za ova ženska prava. Kasnije sam završila sociologiju i kroz cijeli moj studij se zapravo uvukle su se te rodne uloge i ženska prava, tako da je ovo volontiranje, mislim, rad i sada volontiranje u Udruzi Domine stvarno je nekako došlo nekim logičnim slijedom. A što se tiče mladih žena, danas mislim da su nedovoljno zainteresirane i upoznate sa samom problematikom žena i ženskih prava. Mm-hmm. Karmela, vi odakle interes? Pravnica. Pravnica, tako je. Zbog struke, ljubavi, strasti, kako god, osvrnila bi se na jedan poseban dio, a to je zaštita prava žena, pogotovo kod nasilja, specifičnog nasilja u obitelji. To me privuklo i s time se konkretno i bavim u udruzi možda najviše. Dakle, unutar savjetovališta sam same udruge za žene koje nam se obraćaju zbog različitih vrsta nasilja. Ja? Isto tako, složit ću se s kolegicom, znači u radu nekih možda sad već 7-8 mjeseci u udruzi, vrlo, vrlo mali je interes mladih žena uopće za bilo kakvu vrstu aktivizma, pogotovo za borbu za prava, nazovimo to tako nekim velikim rečenicama, jer uvijek je isto pitanje, borba za prava, šta ćemo mi to i kako ćemo se mi to boriti za naša prava i za šta se mi to točno borimo. Pa evo, jesu li po vama te mlade žene svjesne da možda smo na pragu toga da neka prava koja su se žene prije nas itekako krvavo borile, da smo mi na pragu da ćemo ih možda izgubiti, da nije to baš tek tako? I da ta prava na kraju krajeva su itekako teškom mukom dobivena za sve žene. Tako je, to je to. I uvijek ono isto pitanje, koja to prava žene nemaju? Dakle, zakon kaže da prava apsolutno sva žene imaju, da pače, u nekim smo navodno i zaštićeni i tako dalje. Privilegirane, da. Sami Ustav naravno kaže da apsolutno ne smije postojati nikakva vrsta diskriminacije, da smo mi ravnopravne sa muškarcima. Međutim, svi znamo koji teret žene u današnjem društvu nose i šta bi to uopće bila neravnopravnost sa kojim se susrećemo svaki dan u svakom normalnom životu, počeši od vožnje autom pa dalje sutra na sudu kod nasilja ili obiteljskog ili od drugih članova muškaraca ili obitelji. Mm-hmm. Znači, ipak smatrate, žene jesu lišene na neki način tih prava, iako se o tome nedovoljno naravno govori, a i žene vjerojatno nisu ni svjesne toga. One to možda ne smatraju ni pravima, niti da su lišene nekakvih prava. Ma ja mislim da ne možemo sada govoriti da smo mi lišene nekih prava, ali ne znam, to je kolegica malo bolje upoznata sa tom terminologijom i tematikom, ali nekako to da smo sad lišene prava izgleda kao da mi nemamo neka prava. Malo dramatično. Mi po Ustavu, kao što je ona rekla, imamo sva prava. Sad, kako se te stvari manifestiraju u društvu je već nešto drugo. Mm-hmm. Dobro, jeste vi kad osobno osjetile nekakvu diskriminaciju? Ili je možda još rano za to? Skroz zanimljivo pitanje. Baš sam razgovarala nedavno s kolegicama u udruzi. Mislim da je u nekom dijelu rano, ali onaj dio u čemu konkretno sam ja primijetila diskriminaciju, recimo konkretno baš u odvjetništvu kao čitavoj struci. To je recimo nešto što
je mene privlačio na nekom određenom dijelu života i dalje me privlači, jel? Međutim, to je baš, čini mi se, onako, muška struka, vrlo, vrlo jaka i tu sam osjetila diskriminaciju. Ne direktnu, jer naravno nikad to nije direktno rečeno, ali je debelo vidljivo iz toga da li ste udati, da li imate dijete, da li želite imati djecu i tako, što je apsolutno na nekom razgovoru za posao nepotrebno, šokantno i tako dalje. Mislim da su dosta žena, mislim, ne samo žena, svi, niko ne smatra to kada te sada na razgovoru pitaju planirate li imati djecu, to se niko to u tom trenutku ne vidi kao neki oblik diskriminacije ili neki oblik bilo čega. Mislim da to treba neko vrijeme da kasnije promisliš o tome i shvatiš koje su bile implikacije tog pitanja. Da, ali vjerojatno tek kada ti se to dogodi da, u tom trenutku, ja vjerujem da svaka žena se ne osjeća, jednostavno ne možeš se osjećati dobro kad neko na taj način zadire u tvoju privatnost i znaš da na temelju toga ćeš možda imati veliki minus. Da. Tako je, točno to. A i onda se na kraju te cijele priče, razgovora kad izađeš vanka, onda se zapitaš, ali što sad s tim? Očito je da je došlo do neke vrste diskriminacije, jel? Zbog toga što sam žena. Ili ne daj Bože udana žena i tako dalje, jer što na kraju ispadne tako. I onda šta dalje s tim? E sad, to je onaj problem s kojim se mi moramo boriti, a to je u principu uputiti i samu policiju koju bi se mi trebali i obratiti. Dakle, došlo je do diskriminacije, pa na kraju i do sudova i svega da riješimo taj problem do kojeg je došlo. Kako to uopće dokazivati? To je sad. I treba li mi to? Hoće li se čuti priča po gradu? Svakoga zna. Krajeva, treba da, i kraj ta linija. Šta je, mi smo društvo tako kakvo je, kakav teret će to kasnije ostaviti na tebe kao osobi koja traži posao. Da, ali evo, ta pitanja su jednako neugodna i kao što ste rekli, ženi koja je neudana i koja je udana. Da, kako god okrenete problem. Pa evo, zanima me, Petra, vi ste završili sociologiju, pa je nekako logično da bili ste u kontaktu sa tom materijom, imali ste i te predmete, pa ajde, ali mislite li da žene koje možda, evo, na pravu, donekle se doticalo toga, ali možemo reći u globalu da se to jako malo se o tome govori. Biste li znali toliko da se niste same educirale? Vi ste možda izuzeci, vi ste očito i neka svijet se tu rodila i prije kada ste se odlučili pridružiti udruzi, ali druge cure, edukacija, škola, taj obrazovni sustav, koliko je tu prisutno? Definitivno ne. Ja sam se kroz studij najviše upoznala s tim. Što se tiče osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja, smatram da su žene, mislim, kaže se da je povijest pisana perom muškaraca. Mislim da su one potpuno izostavljene iz povijesti, iz knjiga povijesti. Mislim, ja osobno ne znam, prije nego što sam došla u Domine, sam saznala koliko je tu poznati Splićanki ima, koliko je tu žena koje su bile aktivne u gradu. Niko od nas zato nije čuo kroz bilo kako svoje obrazovanje, ali kad se prisjetimo svoje srednje škole i svih tih knjiga, jesmo li ikad čitali, to jest učili o poznatim ženama, ženama kojima trebamo biti zahvalni? Nismo. Da, vrlo malo. Govori se da je kurikulum opterećen, ovakav i onakav, rasterećenje kurikuluma o uvođenju ženske povijesti, pričanju o ženama, kroz povijest niko ne priča. Eto, možda mi nešto potaknemo. Tako je, složit ću se apsolutno s kolegicom i to je jedan dio posebni koji sam razvila posebno radeći u udruzi Domine, a to je edukacija. I to ne pričam o edukaciji mladih na fakultetima ili već kraj srednje škole, zato je koliko ja vidim svoje okoline debelo kasno. Da. Dakle, pričam o edukaciji žena, a djevojčica. Odnosno djevojčica u principu, po meni se već od 5. razreda može početi uvoditi nekakav drugačiji način razmišljanja, a 7. i 8. razred pod obavezno. Jer tad se već stvaraju i određeni odnosi ka dječacima, jel? I njihovi međusobni ljubavi i takve stvari i onda dolazi čak i do nasilja i takvih veza i jednostavno one nisu upućene u sve to zajedno, jel? Tako da definitivno od edukacije krenuti, to je cilj i ključ svega. Da, pa drago mi je da ste to spomenule, posebno Petra, poznate, to jest malo poznate, nažalost, Splićanke koje nimalo su se poznate. Nimalo poznate koje su se borile, zato predlažem da zajedno pogledamo prilog upravo i riječ o toj temi.
stotinjak godina u Splitu se rađala prava feministička scena, a 1918. godine s radom je započela i prva ženska narodna zadruga. Do takvih je saznanja prije 10 godina u svom istraživanju došla udruga Domine, koja je dio tih otkrića povodom Međunarodnog dana žena izložila na svojoj izložbi Splitski feminizam u retro perspektivi. Jedna od žena koje su zaboravljene, te se o njihovom djelovanju i doprinosu borbi za pravo glasa i druga građanska prava žena nedovoljno govori, je splitska novinarka Vinka Bulić, suosnivačica feminističkog ženskog pokreta u Splitu davne 1925. godine. Ona je već 1917. godine tražila od tadašnje aktivistice žene koja je pokrenula prvi ženski časopis na prostorima bivše Jugoslavije, zvao se Ženski svijet, Zovke Kveder Demetrović. Ona je tražila od nje da je uputi na literaturu o feminizmu na hrvatskom ili srpskom jeziku, a ova je u pismu odgovara živjela prva hrvatska žena koja se zanima za feminizam. Možete misliti koliko je bilo naše srce kad smo otkrili da je ta prva žena bila žena iz Splita, jer ona je bila na neki način tajnica, odnosno suradnica Frane Bulića, arheologa poznatoga, tako da je imala razvijene sposobnosti prikupljanja, arhiviranja i mnogo toga je ostavila sačuvano, ostavila zapisano i zahvaljujući njoj mi imamo podatke o čitavom tom ženskom pokretu između dva svjetska rata. Žene su u čitavoj povijesti bile nevidljive, a Split tu nije izolirani slučaj. Ravnopravnost spolova spominje se najčešće samo na Dan žena, kao i činjenica da smo još uvijek desetljećima daleko od stvarne ravnopravnosti. Ove godine je 105 godina od kad je Dan žena međunarodni dan, znači prije 105 godina prvi put nakon odluke ženske internacionale radničke u Kopenhagenu 10. Prvi put, dakle, obilježio se u Švicarskoj, Danskoj, Njemačkoj, ne znam da li još u kojoj zemlji, i postao međunarodni praznik. Međutim, od onih osnovnih prava koje su žene tada zahtijevale, možemo reći da smo dobile pravo glasa, gotovo svugdje u svijetu, ne znam da li sad ima koja država u kojoj žene nemaju aktivno i pasivno pravo glasa nakon što su u Saudijskoj Arabiji dobile, ali građanska prava nismo u potpunosti ostvarili, a radnička prava danas mislim da su jednaka onima prije 105 godina. Zato je jako, jako važno da naglasimo upravo tu borbu žena za radnička prava i tu jednu parolu s kojom su one izlazile na ulice, jednake plaće za jednaki rad. Brojna prava za koje su se te žene mukotrpno borile shvaćamo zdravo za gotovo. Zato se ne razumiju i ne cijene napori koji se ulažu kako bi se zadržala ta teško stečena prava. Mi smo ovdje htjele zapravo istaknuti samo neka područja gdje je ta borba vidljiva i gdje mi zaista pokušavamo dignuti tu svjesnost u prvom redu žena, a isto tako i društva, o tome šta se događa i na koje sve direktne, a i suptilne načine su žene danas ugrožene. Bilo da se tiče njihovog tijela, znači evo sad čitava ova priča o abortusu koju smo imali, politike gdje nisu recimo ispoštovane kvote, nasilje, znamo koliko žena biva ubiveno, znamo kolike su posljedice konkretno naročito obiteljskog nasilja i partnerskog nasilja. Snažne reakcije publike izazvale su izložba i plakati kojima se naglašava kontinuitet ženske borbe u Splitu. Ova prigoda je dobro došla, ali smatram da bi trebalo biti još jače naglašena i više tih žena koje su zaslužile da ih se spomene, da o njima naše pokoljenja, odnosno djeca, nauče nešto, vide koliko je vrijednost žene. Imamo ovdje jednu prekrasnu misao, vjeruj feminiskinjama, one su izborile sva prava koje žene imaju. Mislim da često uopće nismo svjesni toga, da sve što smo postigli, postigli smo zahvaljujući njima i njihovoj borbi za ženska prava. Zašto žene nemaju tu snagu koju bi trebale danas imati, zaista ostaje pitanje, veliko pitanje na koje bi trebalo potražiti odgovor. Nedostaje ženske solidarnosti, angažmana cijelog društva na jačanju svijesti, što potvrđuje i izostanak interesa šire javnosti za ovakve događaje i poruke koje šalju i ženama i muškarcima.
Evo, pogledali smo prilog. Zapravo možemo i zatvoriti sada taj dio našeg razgovora i prijeći na ovo što me zanima, vaša razmišljanja kao mlade žene. Na primjer, sada, evo, vi ste u braku, kako sam imala prilike saznati, Petra još uvijek nije. Zanima me da sada ulazite u brak, vi ste već ušli, kako je vaše tu iskustvo kupnja zajedničke nekretnine? Je li razmišljate da se morate uknjižiti, morate biti suvlasnice? Je li razmišljate da je to danas sutra važno? Naravno, niko se ne želi razvesti, niko ne razmišlja o razvodu kada ulazi u brak. Ali evo, naišla sam na podatak da, na primjer, žene ne znaju uopće da polažu pravo na 50% imovine, ne pada im na pamet pri kupnji nekretnine biti suvlasnica, a to kasnije kod rastave, evo, vi ste pravnica, znate kako to funkcionira, posebni postupci, dugo vremena žene, mnoge upravo zbog toga ni ne žele možda otići iz nekvalitetnih odnosa. Znamo što se sve događa. Pa evo ovako, za početak ću reći, ja imam svoj stan. To je super. Šalim se, naravno, mislim, dio priče. Uvijek je važno po meni da žena ima ekonomsku samostalnost u svakom pogledu. Što se tiče bračne stečevine kao takve, suvlasništva u stanu stečenom unutar braka, žene kada dođu u savjetovalište, to je, ja mislim, 90% puta prvo pitanje. Uh-huh. Što sa brakom? Obiteljski dom, maloljetna djeca, punoljetna, kako god. U našem društvu se kaže stanje na njega. to je to, tako to je rečenica. I to je veliki problem. To je najveći problem i ženama uporno pokušavamo pokazati, dokazati, bilo sa zakonima, bilo sa razgovorom konstantni. Ne, stan nije na njega, stan nije njegov, stan je vaš. Šta to točno znači? Da ako je stan, naravno, jer to svi znamo, uvijek bračna stečevina, stečen unutar braka kupoprodajom, šta uglavnom je, onda se dešava da se u zemljišnim knjigama nalazi samo njegovo ime. I uvijek isti problem, međutim, žene imaju pravo, jer je to stan u njihovom suvlasništvu, otići na zemljišnik i staviti tu svoje ime. I to je ono što žene ne znaju. To je nevjerovatno. Totalno dezinformacije s kojima dolaze su šokantne. I to je možda najviše što me iznenadilo. Jel? Ima li i među mlađim ženama to? Tako je, tako je. Je, ne radi se samo o ženama koje su već, ono, imaju punoljetnu djecu. Da pače i vrlo, vrlo sitnu djecu i u friškim brakovima, godinu, dvije, tri. I uvijek je isti problem. Žene ne znaju i za svoja prava, ni to da zapravo, ja bi se osvrnila na to, o neplaćenom radu. Jel? Radi se o nečemu što kad je žena kod kuće, onda mi volimo reći žena ne radi. Šta je stravično, stravično začuti. Dakle, žena nije službeno u radnom odnosu i ona ne daje za mirovinsko i zdravstveno državi, ali žena i tekako i debelo radi. I ona misli da uopće nema pravo da na imovinu ona nije radila. Tako je, eto, to je nevjerovatno i dan danas ja ne mogu uopće, sad ne znam je to do moje struke, do načina na koji razmišljam, valjda od malih nogu, da je meni toliko šokantno kako mi društvu živimo, da mi u današnje vrijeme u 2016. godini i dalje mladim ženama moramo dokazivati da je njihov rad vrijedan i da je to rad, samo spada i dalje u neplaćeni rad i da je njihova imovina zapravo njihova zajednička imovina. Tako je. Petra, evo pitanje, da vi ulazite u bračnu zajednicu, biste li razmišljali na način tako, zapravo iskoristiti svoje pravo? Pa mislim, prije nego što sam došla u Domine i susrela se sa ovakvim problemima s kojima se žene susreću, da prije toga ne bi razmišljala o tome. Mislim da bi mi to bila, ne znam, uopće ne znam di bi mi to bilo, ne bi uopće razmišljala o tome, jer kroz svoje obrazovanje apsolutno nikakav doticaj sa pravom nisam imala. I mislim da je to, sad se moramo ponovno vratiti na obrazovanje i educiranje mladih ljudi i mladih žena, da bi to trebao biti jedan dio građanskog odgoja koji bi se sad trebao uvesti u škole, da se mi upoznamo donekle sa svojim pravima, barem donekle kad ne možemo već u potpunosti, jer evo, ja dok tu nisam došla stvarno, ma mislim, ne bi razmišljala o tome ni čiji je stan i kakav je stan i jednostavno ne bi. Ovako kroz rad sam došla, shvatila sam koliko su neke stvari marginalizirane, a zapravo su jako važne.
Da, evo vi ste spomenuli taj neplaćeni rad i ta još uvijek svijest žena. A sad zato imamo poplavu žena koje žele graditi karijeru, uz to žele biti majke, supruge i taj neplaćeni rad. Sad je to nekako sve skupa. Jesu li i dalje žene neravnopravne na tržištu rada po vama zbog toga, zbog tih svih čimbenika? I isto pitanje, jesu li mlade žene uopće svjesne toga? I da će imati danas, sutra vjerojatno i manju plaću. Što je isto jedan podatak o kojem vjerojatno 98% žena uopće ne razmišlja. One završe fakultet, dođu na razgovor, one uopće ne razmišljaju da njihov kolega vjerojatno ima veću plaću. Mislim da, i ako razmišljaju o tome da se to, mislim ja prva, si još uvijek to ne želim priznat, da ću danas, sutra, i ako uspijem doći do neke pozicije u nečemu, ja imat manju plaću od svog muškog kolege. Ja sam svjesna toga da će to vjerojatno biti tako, ali samo i sebi to ne želim priznati jer mislim da sam jednako vrijedna kao i on, ali dobro, ja sam svjesna toga da će se to dogoditi, ali mislim da 90% mladih žena uopće nije svjesna toga da mi imamo takav problem još uvijek. Ma kako, složit ću se s ovim, opet problem tog odgoja uporno i uvijek se vraćamo na to. Patrijarhalno društvo je debelo u nama i to naravno ne pričam samo sa muške strane, nego jednostavno su žene tako odgojene i ti dalje od toga da si završila fakultet, da si krenila raditi, jednostavno ne razmišljaš. Tako da je to ogroman problem i to ne samo vezano za plaće, jel? Kao takve, nego mislim čak i za napredovanja uopće žena u samome poslu. Recimo jedan podatak što mi je jako zanimljiv, u Norveškoj su sada firme uvele kvotu od 40% žena da moraju biti u upravama ovih firmi. Ja? I šta se desilo? Istraživanja su pokazala nakon što su to uvele da su zapravo gospodarski, ekonomski i država da je ojačala kao i te same firme, što je nevjerovatno jer sva istraživanja su prije pokazivala zašto se ženama stavlja niži položaj, zato što su žene preemotivne, žene ne mogu donositi neke drastične, kardinalne, vrlo velike i odgovorne odluke, što je se apsolutno pokazalo netačno. Da se nadovežem samo, isto tako je bilo istraživanje koje je, kao ispitivali su se karakteristike dobrih vođa i na od 16 karakteristika na 12 su više bolje rangirale žene od muškaraca. Ali dalje je to prevladalo to neko mišljenje da postoje neke pozicije koje jednostavno nisu za žene. Dobro, zanima me vaše razmišljanje upravo o tim kvotama. Ne moramo govoriti samo o politici, najčešće se to još uvijek kod nas spominje samo ta politika. Ali evo inače, upravni nadzor, odbori, općenito ti vrhovi nekakvi u tvrtkama, kvote. Žene vole danas misliti da su jake, da mogu sve, da mogu napredovati, a vidimo da ih baš i nema tako u vrhu. Koliko bi ih trebalo biti? Jeste li za te kvote? Je li to nekakav dobar put? Sad, dobro pitanje. Mislim najprije da je žalosno što uopće mi moramo sankcionirati firme, jel? Uključujući i s druge strane političke stranke, ako nema žena u vrhu ili u saboru, znači ta činjenica mene recimo frapira. Znači ja ću te sankcionirati ako žene nema, a žene su jake, žene su obrazovane, žene su sposobne. Ali ako je jedini način, onda je to nešto što tako mora biti. Međutim, došlo je sad na zadnjim izborima do debelog izrabljivanja, tako bi ja rekla, tih kvota, da je na kraju ispalo, da sad ne ulazim dublje u taj zakonski problem, kvote moraju postojati, ali mi vas nećemo sankcionirati još toliko i toliko godina, što je apsolutno totalno i smiješno, mislim, jel? Tako da radili smo jedno kratko istraživanje, između ostalog, odnosno kolegica o tome u svakoj stranci, jel, gdje su žene bile, i to je bilo vrlo, vrlo šokantno. I sad se događa da žene dolaze u politiku kao druge, kad njihovi muški kolege koji su trebali ući u sabor idu po vladama i po županijama, pa one dolaze kao druge. Ali ja bi se prije svega vratila na to da mi moramo žene odgajati, to je djevojčice odgajati da one mogu sve i da su one sposobne, da su one snažne i da one zaslužuju visoke pozicije, menadžerske pozicije, rukovodeće pozicije, jer nama kvote neće pomoći ako imamo žene koje misle da ne mogu sve.
Dobro, a što kažete na neke komentare da su žene same sebi krive što nisu prisutne u politici, da one jednostavno nemaju dovoljno volje, da nemaju vremena, tu je obitelj i sve, jednostavno ne žele se toliko previše angažirati, ali da im je put slobodan i otvoren što god hoće i žele. Mogli ja. Prepustiti svojoj kolegici koja ima vrlo jasne stavove, vrlo. Da se ponovo vratim na odgoj i patrijarhat, mislim da to kada kažemo da su žene same sebi krive, stvarno nikad ne smijemo govoriti da je neko, da su pogotovo žene same sebi krive, jer kad vi živite u društvu u kojem je žena majka kraljica, mislim, mi možemo govoriti da je njima otvoren put, ali odgoj je takav da se žene odgaja da su one takve i takve, da trebaju biti takve i takve. I onda on kažete da on je otvoren put da bude na vrhovnim pozicijama, pa odgojite je da on je otvoren put, pa će ona biti na vrhu. Ali ako je odgajate da je njen, ako je odgajate u društvu i u takvom kakvo je, i onda je potičete da ostane u tim nekim okvirima u koje je društvo stavlja, kako će ona slijediti taj put? Moramo jednostavno pustiti, to jest otvoriti put ženama od mladih nogu kako bi njima taj put nastavio biti otvoren. Mm. I mislim da nikad ne smijemo govoriti o tome da su one same sebi krive. Da, a dobro, ali tu je i taj muški lobi. Treba li onda i muškarce odgajati, te mlade dječake? To se vraćamo na to obrazovanje od mladih nogu. Baš od, neću reći od početka, ajde nek se igraju prvi četiri godine osnovne škole, ali nakon toga mislim da ih moramo baciti u današnju realnost. Ja bi to tako rekla, znači mlade definitivno, znači nekog petog razreda osnovne škole, da budu svjesni. I onda ti svaki svoj put koji odabereš, ćeš odabrati ti, a neće ga odabrati društvu, jer ćeš ti tad imati informacije. Meni se osobno čini da nekako žene kroz taj obrazovni sustav, još ako nastave fakultet, čak im se i ne čini da postoji tolika neka ravnopravnost. Taj prvi udarac stvarnosti dođe kada počnete tražiti posao, kada okolina vas pita zašto se niste udale, zašto još nemate djecu i tako. I to onda nekako taj trenutak kad stvarnost vas udari, shvatite da nije baš društvo tako još napredovalo koliko volimo misliti da je. Mislim da sad dođete sad si u godinama kad jednostavno počneš osvještavati svoju trenutnu poziciju, svoje pozicije prije i tad počneš dobivati neku jasniju sliku svega, sebe i svega oko sebe. Tako je, to je točno to i društvo u kojem si isfrustrirana i ljuta i bijesna. Eto, dovedeš se do te situacije, ali onda zaključiš, ali čemu kad možemo, evo, uključiti se, pridružiti se kod aktivizma, jel, bilo u Zagrebu, bilo u Splitu, šta debelo mora doći u Splitu, jer opet Zagreb je neka druga priča, puno, puno jači što se tog pitanja tiče, a nas je ovdje malo i za to moramo se pridružiti, priključiti, biti jedna i reći dosta, jel? Dosta ovakvom društvu. Pa evo, da završim ovaj razgovor možda u veselijem tonu. Nedavno su sve medije preplavila je zapravo vijest da neke zemlje, neke tvrtke uvode dopuste za žene za vrijeme menstruacije. Sad su tu isto velike polemike nastale, velike rasprave. Je li to diskriminacija? Tko će to utvrđivati? Što mislite o tom prijedlogu? Imale smo jedno 20 doskočica, šta reći na to, doslovno. Sad, pitanje je kako se može diskriminirati nekoga ko to nema. Tako da ne možemo pričati o diskriminaciji muškaraca koji nemaju menstruaciju. Jel? Ali kolegice, reci svoje mišljenje, znam da želiš. Ja mislim da je to jednostavno, ide se za poboljšavanje radnog okruženja. Mislim, ako vi... Svi znamo da to može biti grozno i postoje žene kojima su menstruacije stvarno grozne. I ja imam osobno prijateljice koje su završavale na hitnoj pomoći i na injekcijama od bolova. I sada kad vi takvu, kakva će ta žena biti taj dan na poslu? Ne, mislim, neće biti produktivna. Njeno radno mjesto će biti puno bolje ako ona dobije taj dopust. Svake žene će biti bolje. Isto tako, mislim, ako mi poboljšamo radnicima njihove uvjete na radu, to će biti sretni i produktivni radnici. Tako da ja mislim da je to skroz u redu, jednostavno se poboljšava radno mjesto, radna okolina. Evo, ja znam osobno žene koje su protiv toga. Kažu, ma dajte, zašto? Tražimo kao ravnopravnost, a eto, s druge strane, tražimo nekakav povlašteni položaj. Je li to uopće povlašteni položaj?
To je to što bi ja tu ženu pitala, da li se ti našla u situaciji u kojoj si bila na hitnu zbog toga. Eto, to je to. Znači, polazimo iz nečega šta je, mislim, ne znači da će svaka žena to i uzeti, znači pričamo o nečemu, jel, šta najprije je vrlo daleko od nas, šta je isto žalosno, jel, i opet krenimo od malih nogu, jel. Evo, za kraj da imate, ne znam, čarobni štapić, da možete promijeniti nešto, naša tema, ženska prava, što biste voljeli da je drugačije, jel imate, jel vam pada nešto na pamet? Pa ja bih samo voljela da su žene više zajedno. Eto to. Mislim da smo se jako otuđile, da život je jako brz, jako, jako brz. Jednostavno bi trebala biti podrška jedna druga. Mislim da bi od toga, a dalje naša snaga bi jednostavno krenila dalje. Sviđa mi se. Petra, vi? Mislim da jednostavno moramo znati da možemo sve. I da nas to treba, da trebamo se tako odgajati, da se trebamo time voditi i onda će biti bolje. Odlično. Hvala vam lijepo što ste bile gošće Osvrta. Bilo je zadovoljstvo i gušt, što bi mi rekli u Splitu, imati ovako mlade, pametne žene u studiju. Hvala vam lijepo i nadam se da ćete biti gošće još koji put. U ovom dijelu emisije u kojem obrađujemo teme iz područja medijske pismenosti večeras razgovaramo o etici u novinarstvu. Naš sugovornik je glavni urednik Dalmacija Njuza, Rade Popadić. Pričaju li novinari o etici, problemima u etici u novinarstvu, na terenu, izvan terena, ili to baš i nije neka tema kojom se novinari žele baviti u slobodno vrijeme ili im nije jednostavno nekakvo područje interesa? Svakodnevna druženja sa kolegama iz tvoje firme, iz drugih firmi uvijek rezultira nekakvim zanimljivim razgovorima, a ti razgovori uvijek su nekakva razmjena iskustava. Jer u biti u životu najviše naučiš iz prakse. Tebe može neka knjiga nešto naučiti, to je super, međutim nekako život uvijek donosi situacije koje su nekakvi presedani sami za sebe, a svaki korektan kolega će podijeliti dobro i loše s tobom, pa makar to bilo je nešto prilično intimno, prilično škakljivo. U svakom slučaju, etika u novinarstvu je jedna vrlo važna tema i ja bih rekao da novinari vam daju dosta značaja, barem interno, jer neke norme se moraju poštovati da se obrani ona zadnja crta dostojanstva te struke. Kažete, neke norme se moraju poštivati, o tome javnost zna i ne zna. Svaki ima svoju varijantu, što je to objektivno, što to nije i što bi mediji zapravo trebali raditi, koja je njihova uloga. Pa ja bih rekao da je uloga novinarstva izrazito bitna u društvu, uvijek je bila, nema sad da je to bilo prije izraženije, danas ili sutra će biti još važnije. Novinarstvo uvijek bi trebalo imati jedan jedini cilj, a to je mijenjati društvo na bolje. Ako se ne drži etičnosti u svome djelovanju, onda se i ne mogu očekivati nikakvi rezultati za samo društvo, jer ako novinarstvo podlegne niskim strastima, ako podlegne zapravo samo čitanosti i senzacionalizmu, onda tako novinarstvo ne može ništa bitno promijeniti u društvu, biti može samo pratiti trend društva, ići nizvodno i to nikad ne bi bilo dobro. Dakle, uloga novinarstva je da detektira probleme, da bude servis ljudima i građanima i da se u toj svojoj nekakvoj bitci za bolje sutra drži normi. Jeste li ikada imali etičke dileme nekakvog tipa? Kakva su vaša dosadašnja iskustva? Pa imao sam takvih osobnih problema i recimo evo jedna situacija, dakle moj portal kao i, mislim moj portal na kojem radim, najviše se prati što se tiče magazinskih tema nekako ove ljude sa estrade, dakle bilo pjevače, glumce i tako dalje, i naravno svaki put kad se dogodi nešto zanimljivo to se i prenese. Međutim, ima situacija kada recimo poznajem određene ljude sa estrade i tako dalje, a ti isti ljudi su napravili nešto što, ajmo reći, nije za pohvalu. I onda počnu pritisci prema meni, molim te nemoj objaviti, molim te nemoj, pa ipak se mi znamo, pa ja sam ti napravio to i to u životu. Međutim, evo, svaki put kad se to dogodilo nisam priskočio to i onda je bilo po meni da sam ovakav i onakav, ali mislim da bi pravila trebala vrijediti za sve jednako. Kako se rješavaju takve situacije?
a napraviš svoj dio posla u skladu sa profesijom i u skladu sa nekakvim svojim osobnim načelima, a ako se već nekoga, ako je to nekome zaista bio problem, ja mislim da se s jednom konstruktivnom raspravom i razgovorom s tom osobom ili s više osoba može sve riješiti. Znači, najbitnije vam je razgovarati s ljudima. Primijetio sam da se i najteže situacije, evo na primjer, mi smo sad govorili o nekakvim magazinskim temama, to su opuštene teme i tako dalje, ali puno su zeznutije teme, recimo iz političkog života, a osobito područje crne kronike, gdje se mogu dogoditi razna kaznena djela ili prekršajna djela, onda također postaje razno razni pritisci i onda je na novinari, na uredniku koliko će ostati čvrst da isto tako ne poklekne nekakvim pritiscima sa strane krugova vezanih uz to djelo. Ja sam također tu imao svakakvih iskustava, isto tako i moje kolege, svakakvi vam se ljudi javljaju. Zašto ste objavili da sam opljačkao dućan? Pa brate mili, nemoj drugi put opljačkao dućan. Tu nema govora da ćeš ustupiti tako nekako, ja bih rekao, malom pritisku. Bilo je tu i prijetnji, dolaze razno razne prijetnje, anonimne, otvorene, međutim, valjda je to nažalost sastavni dio posla. I po meni su možda jedna stvar na koju bi trebalo više općenito voditi računa jesu recimo komentari ispod tekstova na portalima. Jer u tiskovinama čitatelj možda i ne može iz prve ostaviti komentar nego usmeno ovako. Međutim, na portalu ili putem Facebook plugina ili nekako drugačije se ostavljaju razno razni komentari. Naravno da mediji ne može u svakom trenutku, predstavnik medija ne može biti tu online 24 sata na dan da se može isti trenutak reagirati, ali bude jako neugodnih komentara koji su i recimo raspoloženi da vrijeđaju, koji su čak podležni određenim kaznenim djelima. Međutim, valjda je na svakom mediju da kontrolira koliko je god moguće svaku moguću raspravu, a osobito one teme koje su osjetljive za jedno društvo. Kako riješiti te situacije kada je ta granica između prava na privatnost, između javnog interesa, kako se to rješava? Ta granica je često poprilično tanka i nejasna. Mislim da bi se, to je jako osjetljivo pitanje. Jako osjetljivo pitanje, evo, da ajmo sad otvoreno razgovarati. Recimo da se dogodi neko samoubojstvo. Općenito jako ružna tema, jako teška tema, to je teško za mnoge, za obitelj, za prijatelje, osobe koja je to počinila. Jako, jako nezgodna tema. U svakom slučaju nije sve jedno, recimo, da li se samoubojstvo dogodilo među četiri zida neke obiteljske kuće ili se neki čovjek odlučio baciti sa trgovačkog centra, onda je to vidjelo 2000 ljudi, od toga je nažalost snimilo taj događaj 3. Jako je bitno prilikom objavljivanja takvih vijesti prvo poštivati dignitet osobe. Mora se paziti u izboru fotografija i kod prometnih nesreća i kod ubojstava, samoubojstava. Dakle, neki mediji, ja bih rekao, idu jako, jako daleko i onda šokantno, upozoravajuće, pa zašto uopće objavljivati fotografiju pokojnika i tako dalje. Po meni je to jako, jako nepotrebno. Isto tako moramo biti obazrivi sa naslovima u takvim slučajevima, a mislim da svi mediji također nemaju jednaka pravila u praćenju takvih tema. Tako da jako je bitno imati poštovanje prema samoj osobi, naravno ukoliko je to moguće. U javnosti se stječe dojam da novinari pišu svašta, da se svašta objavljuje. Često su upravo oni prvi na udaru, čitatelji, gledatelji, slušatelji, oni vide, čuju to ime, a nekako urednici tu prođu lišo, što bi mi u Splitu rekli. Treba li se više razgovarati o toj odgovornosti? Pa dobro, sad je to pitanje medijske kuće i sustav odgovornosti. Na kraju krajeva odgovornost je uvijek na uredniku, kao glavni urednik mora biti odgovorna osoba, uvijek mora postati najodgovornija osoba za svaki medij. Svaki urednik bi morao voditi računa kako mu novinari rade. A u mom slučaju ja imam puno povjerenja u svoje novinare. I mogu kazati, osobito oni novinari koji prate pitanja koje mogu najčešće dovesti do nekakvih tužbi, tu su mi još i novinari od najvećeg povjerenja, to je jako bitno.
Gledajte, nije lako danas mijenjati svijet ili pratiti svijet, zato što se kad ili tad susretneš situacijama koje su škakljive, koje su podložne ovome ili onome, ali ako se čovjek drži istine, ako se drži činjenica i ako to radi objektivno, onda mislim da niti novinar, niti mediji nema od čega strahovati. Nećemo sad razgovarati o pravosuđu, ali Bože moj, mislim da se svaka stvar može provjeriti od A do Ž i da svaki novinar koji djeluje u pravilima struke ne bi trebao strahovati za ono što radi. Ali praksa je ipak drugačija. Nažalost, praksa je drugačija, a vidimo da se i zakoni o medijima često mijenjaju. Pitanje je koliko novinar mora imati ili mora čak slušati određene narodbe pa ima tema o kojima ne smije pisati. A isto tako mislim da je najopasnija stvar koja se može dogoditi u nekom novinaru je pitanje autocenzure. Dakle, to je ona situacija kad tebi niko ništa direktno ne kaže, ali ti sam znaš da sebe moraš kontrolirati na nekim stvarima i to je žalosno. Mislim, danas ne moramo gajiti iluzije. Nema potpuno slobodnih medija. Dakle, nema potpuno slobodnih medija da neki medij može pisati šta mu god padne na pamet. Takvoga medija nema. Ali u granicama zadanih parametara mislim da svako mora dati maksimum slobode koja mu se omogućuje. Dobro, neki novinari kažu da je autocenzura ponekad i poželjna, ali zapravo izgleda da je taj novinarski posao itekako zahtjevan, da se stalno treba preispitivati, stalno treba raditi na sebi i da je najveća zamka kada novinar misli da zna sve najbolje. Mislim da danas svaki medij, bilo da je televizijski, radijski, pisani, elektronski, ovakav, onakav, uvijek ima sjajne novinare koji se nekako upravo na tom nekom određenom području najbolje nađu. Svaki novinar uči za života, ali ja dosta recimo slušam znanstvene emisije, to je nešto što mi je jako drago i ima jedna zanimljiva, neću reći izreka, ali činjenica koju vole isticati u znanosti. Nekad je znanje ograničavajući faktor. Zašto? Pa upravo zato što misliš da jednostavno svijet funkcionira na jedan način kojeg ti si spoznao i kojeg smatraš da je takav i onda dođe, ajmo reći, jedna mlada osoba koja je tek ušla ili u novinarstvo ili u neku drugu granu od društvenih aktivnosti i sa nekim svojim jednostavnim korakom napravi remek djelo od radijske emisije, od članka, od znanstvenog rada. Zašto? Zato što je sa svojim novim načinom gledanja na svijet prenio to novo znanje i iskustvo i zapravo je upravo pokazao ono što je potrebno u tom trenutku. Dakle, nemojte me krivo shvatiti, znanje je super, iskusni novinari, iskusni ljudi su super, ali nekad nam treba svježe krvi da promrda tu nekakvu ustajalu situaciju. Hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala vama. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija, posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri.
Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Provjereno najbolji izbor, Nova Renta Car. Provjerite naše super pogodnosti i uštedite. Rezervacije i informacije na broj 203-380 ili na 098-983-6950. Posjetite nas na www.rentacarsplit.net. Nova Renta Car. Sve najvažnije za jubilej milosrđa u kršćanskoj sadašnjosti. Sveti Ivan Pavao II. Bogat milosrđem, Papa Franjo lice milosrđa, knjiga kardinala Kaspera na koju se Papa poziva milosrđe, život i spisi svete Faustine Kowalske, Papa Franjo crkva milosrđa, Rino Fisichella znaci jubileja, Kristof Schönborn našli smo milosrđe, Majka milosrđa preklopnik vrata milosrđa, plakati, naljepnice i cijeli niz naslova za ovaj jubilej. Kršćanska sadašnjost, živimo s crkvom, slavimo jubilej milosrđa. Kakav je odnos politike prema osobama s invaliditetom? Što sve treba mijenjati? Kako te osobe mogu same sebi pomoći i nametnuti se kao važan faktor u političkom životu? Saznali smo u razgovoru s predsjednikom Mreže udruga osoba s invaliditetom Dalmacije, Antom Rasom. Možemo li govoriti o percepciji osoba s invaliditetom i odnosu prema osobama s invaliditetom? Evo, kada gledamo novi proračun koji je izglasan, rasprave koje su tome prethodile ili možda čak nedostatak istih kada govorimo o pravu tih osoba? Pazite, ja volim govoriti o obavezama. Žalosno je da u Hrvatskom saboru na temu osoba s invaliditetom su govorili oni koji su najviše oštetili osobe s invaliditetom, to je dakle bivša vlada. Sad su oni ti koji su branili poziciju osoba s invaliditetom, a u prošlim proračunima su nas rezali gdje su god stigli. Što se tiče uvođenja cenzusa, to je samo nastavak politike koja se prethodna vlada započela, što po meni je nelogično. Vi jeste osoba s invaliditetom ili niste. Dakle, vama ne može nitko ukinuti da ste osoba s invaliditetom. Ako se smanjuje tuđa pomoć i njega i invalidnina, onda je to treba tretirati kao socijalnu pomoć, a ne kao invalidninu ili kao tuđu pomoć i njegu. Dakle, vi ne možete smanjivati invalidninu ni tuđu pomoć i njegu. Jednostavno, možemo nazvati neke stvari pravim imenom. Što se tiče Hrvatske, kad su pitanje osobe s invaliditetom, kao potpisnici UN konvencije, mislim da niti jedno slovo iz te UN konvencije nije primijenjeno, niti se oko njega netko zabavio. Mi smo danas država koja se želi baviti europskim fondovima, a nemamo napisanu strategiju 2015-2020. Dakle, niz situacija koje su trebale se dogoditi da bi se osobe s invaliditetom mogle na kvalitetan način integrirati, da bi se mogle osamostaliti u onoj mjeri koliko je to moguće, politika je zanemarila. Dakle, problem je u tome što politika uopće ne prihvaća i ne razumije osobu s invaliditetom.
A osobe s invaliditetom nisu socijalni problem države, oni su politički problem države. I dok god politika ne prihvati osobe s invaliditetom kao ravnopravne članove zajednice koji zaslužuju priliku, koji zaslužuju usavršavanje svojih talenata, mi ćemo biti i dalje zadnja rupa na svirali. Zapravo ste odgovorili na moje iduće pitanje, evo u neformalnim nekakvim razgovorima, kako oni gledaju na tu problematiku osoba s invaliditetom, ima li tu nekakvih obećanja, biti će onda kada treba, opet ništa? Pa ne, pazite, jedna politika treba imati jedan kompletan sadržaj. Dakle, iz tog sadržaja vi trebate pročitati o čemu se i kako i na koji način se radi. Glavno pitanje kad radite nekakve projekte ili projekcije, onda se mora odgovoriti na pet laganih pitanja. Tko, što, kad, gdje, s kim? To ne postoji kad su pitanje osobe s invaliditetom. Ako ćemo mi zadovoljavati potrebe osoba s invaliditetom iz EU fondova, onda je to trenutačno. Jer svi Europski socijalni fond daje priliku da mi stvaramo resurse koje ćemo poslije koristiti da bi mogli živjeti integrirano. Nažalost, mi nemamo u Hrvatskoj politiku koja stvara okvire u kojem će osobe s invaliditetom biti integrirane i u onoj mjeri koliko je to moguće živjeti od svog rada i ostvarivati svoju ekonomsku slobodu. Dakle, mi želimo promijeniti tu percepciju politike prema osobama s invaliditetom. I nije nam cilj se baviti politikom. Nama je cilj natjerati politiku da se počne baviti osobama s invaliditetom. Jer mi za njih sad samo postojimo kao slika za prepucavanje. Ili smo dobri ili smo, eto, opterećenje. Na koji način to planirate postići? Upoznata sam sa vašom promjenom razmišljanja u odnosu na prijašnju godinu, da bi možda ipak trebale osobe s invaliditetom okupiti se na neki formalniji način, pa možda čak i u političku stranku. Ja sam bio zagovornik da osobe s invaliditetom budu članovi različitih stranaka, postojećih stranaka. Međutim, gledajući političku zbilju u Hrvatskoj, definitivno osobe s invaliditetom bi trebale osnovati vlastitu stranku i svojim putem ukazati na sve izazove i na rješenja koja se mogu dogoditi kako bi se osobe s invaliditetom integrirale. Nije važno hoćemo li mi biti kritični, nastrojeni prema ovoj ili nekoj drugoj vladi. Pitanje je da li mi imamo kapaciteta ponuditi jedno kvalitetno rješenje koje će dovesti do toga da osobe s invaliditetom ostvare svoju integriranost i da ostvare svoje mogućnosti kroz rad i zapošljavanje. Ja osobno mislim da politička platforma koju bi osnovale osobe s invaliditetom i roditelji djece sa teškoćama u razvoju bila bi veliki doprinos zajednici u stvaranju jednog drugačijeg političkog svijeta koji bi istinski progovorio o pravim vrijednostima, o vrijednostima koje živi čovjek, pojedinac, o onim situacijama koje ne možete pronaći u školskim knjigama ili udžbenicima i ne može vam nitko o tome držati predavanje. Jednostavno to živite i to je tako. Razmišljate li o tome kako ćete se snaći na toj političkoj sceni? Hoće li vas shvatiti ozbiljno? Hoćete li možda biti na neki način i prijetnja osoba s invaliditetom u Hrvatskoj i njihovih obitelji ima, nažalost, poprilično? Pa ja još nisam rekao da ću ja biti u politici, ali nikad ne znate kud će vas vrijeme odvesti. A što se tiče politike, potencijal je ogroman. 500.000 osoba s invaliditetom, to je direktan krug ljudi, a ako dodate roditelje, onda je to cirka svojih 1.5 milijuna građana, što bi otprilike rekli da je negdje oko 30% biračkog tijela direktno ili indirektno vezano za život osoba s invaliditetom. Dakle, u tom pravcu bi svaka politika trebala razmišljati i mislim da mi
da osobe s invaliditetom mogu tu zamutiti vodu i postaviti uistinu prave vrijednosti i natjerati politiku da postane moralna i odgovorna. Kažete, još uvijek niste sigurni hoćete li se i vi osobno upustiti u takvo nešto, ali ste upoznati sa razvojem situacije u kojoj je to trenutno fazi, kada bismo mogli doživjeti to osnivanje stranke osoba s invaliditetom? Po nekim mojim saznanjima ja vjerujem uskoro, za nekih 2 do 3, najdalje 4 mjeseca bi se moglo dogoditi da osobe s invaliditetom imaju svoju stranku. Znači li to možda da su na neki način osobe s invaliditetom koje su članovi postojećih stranaka, da su oni na neki način podbacili, da su se trebali možda više truditi unutar svojih stranaka? Pa ja ne volim suditi o drugima. Ja volim govoriti isključivo o izazovima koji mi kao populacija predstavljamo i kao populacija koja možemo utjecati na nekakve promjene. Da li je netko kroz stranačku trenutnu aktivnost mogao drugačije raditi, to je njegov problem i mislim da definitivno nije postavio prave temelje. Svjedoci smo bili da smo imali 2 saborske zastupnice, jedna s lijeve, jedna s desne strane, i držali su sabor da se ne prevrne. Dakle, jednostavno mi trebamo osobu koja je neovisna ili osobe koje su neovisne, koje će zagovarati istinske potrebe čovjeka, ne privilegije ili beneficije, nego potrebe, i gdje će se naglašavati to da je svaki pojedinac, bez obzira na njegove izazove, ravnopravan član zajednice, što mu garantira Ustav Republike Hrvatske. Ne možemo dozvoliti da netko može koristiti određene resurse, a netko da bi ih koristio mora platiti nekakvu dodatnu cijenu da bi taj isti resurs koristio za ostvarenje svojih potreba. Jeste li već sada u kontaktu sa nekim ministrima, sa vladom, i evo ovim putem što biste im možda poručili, što bi hitno trebalo mijenjati? Pa ne znam, evo, pazite, mislim da je svaki od njih imaju savjetnike za ptice, selice, a nemaju za osobe s invaliditetom, pa mislim po tom pitanju ne samo ministri, nego i župani, i gradonačelnici, da bi se upravo, kad su pitanju izazovi osoba s invaliditetom, trebali informirati kod samih osoba s invaliditetom. Ono što ja zagovaram, to je definitivno, to davno se već zna, to je da se u Hrvatskoj dogodi, ne bih rekao ministarstvo, ali da imamo povjerenike za osobe s invaliditetom na svim razinama, dakle na nacionalnoj, regionalnim razinama, regionalnoj razini i lokalnim razinama. Kroz regionalnog povjerenika mislim da trebamo da nam se dogodi povezivanje horizontale i vertikale, neovisno ko je gdje na vlasti, da svi moramo surađivati kad je politika osoba s invaliditetom u pitanju, kako bi se toj populaciji omogućilo i kvalitetna edukacija i mogućnost razvijanja vlastitih talenata kroz redovni školski sustav ili neki poseban školski ili nekakav posebni edukacijski sustav. Naravno da u tome najviše moramo mi same osobe s invaliditetom dati. Mi moramo kod naših roditelja ukinuti onaj prežastički odnos prema osobama s invaliditetom. Moramo stvoriti jednu pozitivnu klimu, pozitivni ambijent u kojem se prepoznajemo kao osobe, kao građani koji žive sa imenom i prezimenom, a ne sa invalidnošću. Invalidnost je samo jedan mali dio nas koja nas sprječava ili ograničava, ali zajednica je ta koja te ograničenja ili te prepreke mora uklanjati. Hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite Osvrt za tjedan dana. Laku noć!